Može, Vlado. Pa kad bi svi ljudi na svijetu baš kao sva djeca na svijetu, o kad bi svi ljudi na svijetu odlučili da... Ajmo zajedno! Pa kad bi svi ljudi na svijetu baš kao sva djeca na svijetu, o kad bi svi ljudi na svijetu odlučili da... O djeco, o kako bi bilo da znate, o kada bi skočile vlade. Taratari, sam tako je. I ne bi tada bilo ni rata i ko je sam, dobio bi brata i svi bi bili na mostovima prijateljstva i pevali kao mi dva. I kad bi svi ljudi na svijetu baš kao sva djeca na svijetu, o kad bi svi ljudi na svijetu odlučili. Ajmo zastave gore visoko, idemo zajedno. Kad bi svi ljudi na svijetu baš kao sva djeca na svijetu, o kad bi svi ljudi na svijetu odlučili. Jedan aplauz za sve nas, bravo. Ajde sada taj.